Gospodine Opačak, evo u kratkim crtama rezime ove godine koja je za nama, korona krize, kako se ona odrazila na domaće ribnjačarstvo? Protekla 2020. godina zbog te korone, proizvodnja je išla ipak svojim nekakvim tehnološkim tijekom, odnosno slijedom. Iako je bilo određenih problema u dvije stvari. U nedovoljnim količinama padalina i vode, tako da su neki ribnjaci u Republici Hrvatskoj, pogotovo u u području Drave i Dunava, ostali bez dovoljnih količina vode, tako da je ukupni stupac vode u ribnjacima bio nešto niži za 30 do 40% i to je značajno poremetilo proizvodnju, dok se ovi ribnjaci u Savskom slivu nisu imali tih problema. To je prvi ključan tehnološki nedostatak bio u proizvodnji u protekloj godini. A drugi veliki problem je bio plasman ribe na tržište. I to je, korona je dosta poremetila, kao što smo i sami svjesni, plasman slatkovodne ribe iz šaranskih ribnjaka, zato što nisu radili restorani, hoteli, nije bilo manifestacija turističkih i tako dalje. I tako da je jedan dio ribe ostao neprodan u onoj dinamici kao što je to bilo uobičajeno u godinama. Tako da smo sve do ljeta i cijele godine imali praktički tu ponudu na tržištu, što je s jedne strane opet bilo dobro, a i ribiči su značajni kupci te slatkovodne ribe, pa su mogli poribiti svoje ribolovne vode. I sve u svemu, godina kao godina je protekla uobičajeno i u prosjeku nekakvom u posljednjih 10 godina. Podsjetite malo u ovom našem slivu istočne Hrvatske koliko imamo zatvorenih voda što se tiče aktivnih ribnjaka i koja je to bila prosječna neka godišnja proizvodnja, odnosno izlov ribe? Pa ako gledamo recimo ovih nekoliko 5 županija istočne Hrvatske, tu znači najznačajniji ribnjaci su Orahovica, Našice, Donji Miholjac, Belje, kojima je u zakupu PP Orahovica, ali tu nema neke bitne proizvodnje. I ovdje u Brodsko-posavskoj županiji, znači to su jasinski ribnjaci, Orijovac i tako dalje. Oni redovito rade i stari ribnjak u Orijovcu, a u zakup su ušli i jasinski ribnjaci od 1200 hektara. Tako da njih je isto PP Orahovica uzela. Proizvodnja se odvija negdje na 60% tih ukupnih površina, negdje na 6-6,5 tisuća hektara, a ukupno u Hrvatskoj imamo oko 14 tisuća hektara, s tim da je u eksploataciji oko 10 tisuća hektara. Ali nažalost proizvodnju ne možemo ocijeniti dobrom, niti visokom, nego je ona ispod prosječne proizvodnje, ako gledamo neko duže razdoblje od 10-15 godina. I ukupna proizvodnja u Hrvatskoj se kreće oko 2200 do 2500 tona ribe iz tih slatkovodnih ribnjaka, dominira šaran i nedostaju ove grabežljive vrste riba, som, smuć, štuka i tako dalje. I to naravno na tržištu onda remeti određenu ponudu, a i kupci su nezadovoljni asortimanom, odnosno tom ponudom i cijenom koja je relativno visoka za ove ribe kojih nema dovoljno u proizvodnji. Zato je njihova cijena dosta visoka. Evo, druga polovina ožujka je vrijeme, početak izlova, približava se i veliki kršćanski blagdan Uskrs, kada očekivano raste potrošnja konzumne ribe. Kakva je trenutna situacija na terenu, kakve su informacije? Pa uglavnom, dobro ste rekli, ovo je proljetni izlov. Ribe, dobro je vrijeme, malo je hladnjikavo, sunčano i to sa fiziološkog aspekta manipulacijom ribom je dobro, jer su relativno niske temperature i riba dobro podnosi takve klimatske uvjete za izlove. Glavni izlovi su ipak bili jesenski izlovi i predbožićni, tako da je oko 70% ribnjaka izlovljeno u Republici Hrvatskoj još u jesenskom ribolovu, a nešto je ostalo sad i pred Uskrs.
Situacija je relativno dobra što se tiče same ponude. Biće ribe dovoljno za Uskrs, ono što je najvažnije za naše potrošače, naše kupce, odnosno konzumente. Tako da vjerujem negdje oko 400 do 500 tona ribe u ovom ciklusu će biti plasirano na tržište i po mojim informacijama u kontaktu s ribnjacima u posljednjih nekoliko dana potvrdili su da izlovljavaju i da imaju nešto iz skladišta, u skladištima žive ribe od jesenskog ribolova koju nisu uspjeli prodati za Božić i u ovom korona vremenu proteklom do sadašnjeg vremena. Ribiči su značajni bili kupci te ribe za poribljavanje svojih ribolovnih voda. Nešto je ipak išlo u restorane koji uslužno rade za vanjsku uporabu, kuhaju i tako dalje. I jedan dio ribe je izvezen u Italiju, Mađarsku i čak Poljsku. Teško je sad prognozirati vama kao stručnjaka, ali to je na trgovcima. Proteklih godina je cijena maloprodajna šarana, koja je najpopularniji, bila uglavnom u granicama istih okvira. Kako će se recimo taj možda višak ribe koja je bila uskladištena u zatvorenim ribnjacima, da li će ona možda uvjetovati pad ili stagnaciju tih cijena u maloprodaju? Pa cijenu, znate i same, određuje ponuda i potražnja. I svi su svjesni i u Europi koja uvozi gotovo 63% svoje potrošnje ribe iz drugih zemalja, ali ne radi se tu samo o šaranu i ovoj toplovodnoj ribi i šaranskih ribnjaka, nego se radi i o morskoj i o drugim slatkovodnim vrstama. Ovo što mi imamo, te proizvodnje koja nije velika, zadovoljit će potrebe našega tržišta do ljeta, jel tako? Neki ribnjaci planiraju u svojoj koncepciji i izlov u ljetnom razdoblju, jer je potrošnja više nije tako sezonska u Republici Hrvatskoj kao što je prije bila pred božićne blagdane, uskršne blagdane i tako dalje, znači vezani smo za tradiciju, kulturu i vjeru, nego je potrošnja uravnotežena i tijekom ljetnih mjeseci, onda kada je intenzivna proizvodnja. Ali neki ribnjaci planiraju i izlove u ljeto, tako da će ta riba otići bez ikakvih problema na tržištu. Ali to proizvođači su vrlo dobro i svjesni da nedostaje ribe općenito na tržištu i da tu cijenu neće mijenjati. Ona se sad trenutno kreće u veleprodaji oko 2 do 2,2 eura i to je uvjetno rečeno i evropska cijena šarana, jer je to dominantna vrsta. Ovih drugih vrsta, ta cijena fluktuira i ona je dosta visoka za soma, smuđa, štuku i tako dalje, jer njih nema dovoljno u proizvodnji i zato njihova cijena značajno raste. I dobro ste rekli i primijetili da u posljednjih godinu dana ta cijena nije značajno u maloprodaji rasla, ali nije značajno rasla ni u veleprodaji na šaranskim ribnjacima. Evo, kada smo kod šarana, vaš fakultet, vi sa vašim kolegom Dinkom Jelkićem ste napravili jednu studiju, stručnu studiju štetnici i neprijatelji riba na šaranskim ribnjacima koja je poslužila i kao ministarstvu resornom kao jedan dokument za poslovanje, odnosno ribnjačarstvo u cjelini. O čemu se radi? Evo, podsjetite. Pa svi naši ribnjaci ulaskom u Europsku uniju moraju poštivati direktivu o staništima i direktivu o pticama. Znači, država dopušta proizvodnju, ali pod određenim uvjetima da se štite biljne životinjske vrste na tim ribnjacima. I s te strane Europska unija podržava takvu jednu proizvodnju. Ali istovremeno štetnici i neprijatelji riba na šaranskim ribnjacima, znači to su i sisavci, i ptice, i gmazovi, i vodozemci, kukci, i svi oni koji žive na takvim staništima se hrane ribom i čine određene štete proizvođačima. Proizvođači su s te strane bili nezadovoljni jer država i Europa štiti sve te biljne životinjske vrste, ali teret je pao na leđa proizvođača. I oni su trpili određene štete. Mi smo imali zadatak izraditi studiju koja je dokazala koliko su te štete na šaranskim ribnjacima po hektaru u jednoj godini. Ministarstvo je naručilo tu studiju, ta studija je otišla u Europsku komisiju, oni su odobrili i bez te studije država iz svojih proračunskih sredstava ne bi mogla stimulirati tu proizvodnju, jer to ne bi bilo
po zakonu i kriterijama Europske unije konkurentno, ne bi bilo pošteno prema ostalim proizvođačima u Europi koji ne isplaćuju takve poticaje, odnosno sredstva. Kad se odobrila ta studija od strane Europske komisije, Ministarstvo poljoprivrede je pod našim ovim kriterijima koje smo objavili u toj studiji napravilo pravilnik po kojem danas se na ribnjacima isplaćuju štete i nadoknađuju dio tih šteta. To nije ukupno koliko te štete vrijede, nego jedan dio, i na taj način olakšavaju proizvođačima umanjenja tih gubitaka i nadoknadu tih gubitaka, a s druge strane ih stimuliraju da održavaju tu proizvodnju, da i sve te druge biljne životinjske vrste opstanu na tim staništima. Koji je osnovni kriterij za određivanje te veličine iznosa nadoknade? Da li je to površina vodena ribnjaka ili još neki dodatni kriterij broja tih štetnika i neprijatelja? To su vrlo komplicirane na istraživanja, bila dugogodišnja, desetljeća su potrošena na to, na praćenje, na monitoringe, znači sve vrste ptica koje se tamo hrane. Ima ih gotovo 50 vrsta. Nisu samo kormorani u pitanju. I druge životinjske vrste koje su ihtiofagne, odnosno one kojima riba služi za hranu. Tako da su rađena određena vještačenja. Znači koliko ima tih štetnika i neprijatelja po hektaru, po jednom ribnjaku, koliko oni dnevno jedu, koje vrste ribe jedu, kakve su cijene te ribe, koliko oni godišnje pojedu. Na taj način se stvorio jedan model po kojem se proizvodnja i tehnološki gubici koji su normalni u toj proizvodnji razlikuju od onoga što uzmu ti štetnici neprijatelji. I mi smo taj model primijenili, izračunali, to su i sudovi priznali na vještačenjima i na tužbama koje su ribnjaci imali prema državi. I sad država više neće isplaćivati te štete iz proračunskih sredstava, nego će iz drugih sredstava plaćati ribnjacima da održavaju tu proizvodnju, a da ne tuže, za uzvrat ne smiju više tužiti državu. Prema tome, to je jedan kompromis između proizvodnje i šteta koji te životinjske vrste čine ribnjacima. Evo, taj mehanizam na osnovu vaše studije nije raširen baš u Europskoj uniji, nego samo osim Hrvatske, tko još ima takav model obeštećivanja uzgajivača riba. Odlično ste to primijetili, Njemačka. Oni to imaju, ali mi nemamo njihovu metodologiju niti studiju. I ovo je jedinstvena studija i na to smo ponosni kao institucija i mi kao autori, da smo uspjeli kroz dugogodišnje praćenje i rad i naravno korištenje svjetske i europske literature o prehrani, o biologiji, o ekologiji tih vrsta, dobro poznavajući tehnologiju proizvodnje ribe i standardne gubitke koji se događaju i bez tih štetnika se oni događaju. Znači, puno je uloženo rada, truda i znanja i suradnje s ribnjacima i sa sudovima i tako dalje, da bi se napravio takav jedan materijal iza kojeg mi kao institucije i autori stojimo. Evo, gospodine Bačak, za sam kraj razgovora, kakva je prognoza, neizvjesna situacija sa koronakrizom, kako vidite razvoj hrvatskog ribnjačarstva u cjeline u ovoj i u narednoj razgovoru? Pa, moje osobno mišljenje je da ribnjaci trebaju i da imaju strašnu perspektivu. Sve više i više porast stanovnika u svijetu traži riblje proizvode, jer su to najbolje bjelančevine animalnog porijekla u svijetu. I tim trendom idu sve razvijene i europske i svjetske sile. Hrvatska, nažalost, nije u toj poziciji, ali zato ima priliku da se ti ribnjaci postave na zdrave noge. U tome participirati mora i država, jer je država većinski vlasnik tih površina u Republici Hrvatskoj. Tu su zakupoprimatelji ili zakupci tih ribnjaka koji moraju uložiti znatno veća sredstva i investicijska i operativna sredstva, imati određene programe za podizanje te akvakulture, jer tržište to jednostavno traži i treba. I rijetka je proizvodnja
koja nedostaje tržištu kao što to nedostaje ribe na europskom i svjetskom tržištu. Mi ovo što proizvodimo imamo relativno za pokrit svoje domaće potrebe, međutim mogli bi izvesti sve ono što proizvedemo. Moramo se ugledati na marikulturu, na proizvodnju, na proizvođače s mora i što su oni u posljednjih 10 godina napravili. To znači da su udeseterostručili proizvodnju lubina i komarče i tu svu proizvodnju izvoze gotovo na talijansko tržište, tu je turistička sezona. Mi to u slatkovodnom ribarstvu, nažalost, nismo napravili, nego smo pali u toj proizvodnji i treba sjesti za stol. Znači i Ministarstvo poljoprivrede, resorno ministarstvo, zakupoprimatelje i struka i dogovori se kakvu strategiju i koncepciju u budućem, bar desetogodišnjem razdoblju moramo zauzeti. Naravno, tu će trebati niz drugih mjera i povlačenja sredstava iz Europske unije koji postoje u Europskom fondu za ribarstvo, tako da možemo mi to sve iskoristiti, ali do sada to nije učinjeno i zato rezultati ovdje i jesu gdje jesu.